Ovo je jedna ogavna afera koja u sebi sažima sve afere Plenkovićeve vlade. Imate netransparentnost pri dodjeli sredstava bez javnog natječaja. Imate, dakle, činjenicu da se tu dogodila besramna krađa proračunskog novca, dakle, i novca hrvatskih poreznih obveznika i novca europskih poreznih obveznika, dakle, jer se radi o novcu iz fonda Europske unije. I treće, imate jednu besramnu bahatost premijera koji nas želi uvjeriti i zapravo poručiti cjelokupnoj javnosti da ne vjerujemo svojim vlastitim očima, nego da vjerujemo njemu. Dakle, da ne vjerujemo onome što piše u rebalansu proračuna, u službenom dokumentu kojeg je ovaj Hrvatski sabor izglasao, nego da moramo vjerovati onom što on govori, što govori ministrica Obuljen. Ovo će biti druga njegova ministrica koja se našla na udaru evropskih tužitelja i otud njegova panika. I ovo je, dakle, ja ne mogu vjerovati, dakle, nakon ovoga, ja mislim da cjelokupna hrvatska javnost treba zahtijevati ostavku premijera, dakle, ostavku ministrice Obuljen i ove vlade. Dakle, ovo je skandalozno, ja jučer nisam mogao vjerovati svojim očima kada sam gledao tu konferenciju za medije.